Sin je puni političara jer ipak smo u kampanji za predsjedničke izbore. Predsjednik Milanović i premijer Plenković imali su odvojene protokole. Susreli su se tek prije samog početka Alke. Andrijana Čičak-Božić. Iako im je program bio različit zbog kašnjenja premijera, samo minuta ih je dijelila da se sretnu već na dolasku. Uzalud je gradonačelnik Bulj pokušao, Milanović je već otišao. Predsjednik je još bio u blizini. Predsjedniče, mimoišli ste se s premijerom minutu jednu samo. Sa suprugom Sanjom Milanović se družio s građanima. Da ste vikali prvoj dami? Da ga čuva. Ga čuva da je najljepša dama u Hrvatskoj. Ajmo da vi. Da je ona vaša nevista. Naša nevista. Sinska. Ne stidimo se ni nje ni njega. Milanović je ove godine na Alku pozvao predsjednicu Kosova Vjosu Osmani sa suprugom. Otišli su pogledati izložbu u galeriju Sikirica te u muzej Sinske Alke. Istovremeno, premijer je već tradicionalno bio u crkvi Čudotvorne Gospe Sinske. Uz predsjednika Sabora i ministre u premijerovom društvu i HDZ-ov predsjednički kandidat Dragan Primorac, pa su se zajedno pomolili. Posebno vama i mudrosti i hrabrosti, jer toga nikada dosta. Zdravo, Mario, Milo. Na Vojvodinom prijemu protokol je napokon povezao premijera i predsjednika. I opet, tako blizu, a tako daleko. Rukovao se Milanović s Plenkovićevim ministrima, ali s njim ništa. Neugodno je bilo očito kosovskoj predsjednici koja je iskoristila trenutak bez Milanovića da sama ode pozdraviti premijera. Predsjedniče, niste se rukovali? Može. Tako ste blizu sa predsjednikom, a niste se rukovali? Pa mi smo bili tu cijelo vrijeme, prvi došli. Jeste li se rukovali ili niste? Imate s njim. A sada, hoćete li probati? Vidit ćemo se kasnije, ne bojte se. Navodne afere Dragana Primorca kao i neslaganja nekih HDZ-ovaca oko kandidata ne brinu Plenkovića jer ističe. Da je Milanović prošlost, da je Primorac budućnost. Čujte, ima puno ljubomornih ljudi, a ovi koji žele, a unutar su HDZ-a, problematizirati nešto u vezi gospodina Primorca, rade za Milanović. Primorac računa da neće ostati samo na HDZ-ovoj potpori. Domovinski pokret je jedna ekipa sjajnih ljudi, mojih prijatelja, veliki broj njih, ali ovo što ja vidim, oni definitivno idu u smjeru potpore prema meni. Na sve ili ništa ide Marija Selak Raspudić. Alka je izrazito bitan povijesni događaj koji je podsjetnik na to da malo hrabrih, ali čvrstih, može pobijediti brojčano puno jačem. Tako da je to meni doista i posebno inspirativno na početku ove predsjedničke utrke. Najveća potpora bit će joj suprug, kako kaže, budući prvi gospodin. Nije lako biti prvi gospodin. Kažu da će se voditi nekav tihi modni rat između gospođe Sanje Musić-Milanović i mene kao pretendenta na njenu poziciju. Moj forte ove godine je ovaj panamski šešir kojeg sam dobio od prijatelja prije 2 mjeseca. Čuo sam da će ona doći s lanskim šeširom kojeg je već nosila jer nije očekivala ovakav modni izazov. Pa vidjet ćemo. Tek se čeka da svi otvore svoje karte. Daleko od službene, no tiha kampanja već traje.